Dobar vam dan, naši dragi gledatelji, ili možda dobro jutro za one koji imaju sreće pa su još uvijek u krevetu, onako fino, lagano nas gledaju iz kreveta uz jastuk pod pokrivačem. Mislim da je tako najbolje ovih jesenskih dana. Jesen nam je već došla, a s jeseni stigao nam je i naš divan. Vjerujem da ste se već upoznali s našom emisijom, a evo i mene prvi put u ulozi vašeg voditelja. Evo što vam to donosimo u današnjoj emisiji. S ciljem osnaživanja domaćeg gospodarstva, još jedna akcija Hrvatske gospodarske komore u Zagrebu Kupujmo Hrvatsko. Brojni domaći izlagači izlažu svoje proizvode. O svemu, putem telefona, više doznajemo od predsjednika Hrvatske gospodarske komore Luke Burilovića. 4 godine nakon poplave u Gunji se otvara obnovljeni stadion. U dnevnom divanu najavljujemo sportske igre HOS-a koje se ove godine održavaju u Vinkovcima 29. i 30. rujna. Otkada si kraj mene, nova je pjesma mlade pjevačice Nere Šulentić, o kojoj će nam više reći sama autorica. Dovoljno razloga da ostanete s nama sve do 13 sati. Dovoljno razloga da ostanete s nama sve do 13 sati, no prije nego što pređemo na naše teme koje ste mogli čuti i s kojima ćemo vas malo detaljnije upoznati tijekom naše emisije sve do 13 sati, naravno čućemo najvažnije vijesti dana. Dobrodošli u vijesti. Predsjedništvo i glavni odbor Udruge hrvatskih ratnih vojnih invalida Domovinskog rata nakon sinoćnjeg sastanka u središnici udruge jednoglasno su odlučili kako sportskog natjecanja članova HVIDRA-e u Vukovaru od 12. do 14. listopada u vrijeme prosvjeda najavljenog za 13. listopada neće biti, te su dodali kako će igre biti u Vukovaru, ali da novi termin još nije određen. Predsjednik glavnog odbora Josip Periša rekao je novinarima nakon sjednice da se odgađa sve hrvatsko sportsko natjecanje invalida Domovinskog rata u Vukovaru, jer vukovarski gradonačelnik Ivan Penava nije artikulirao ni jasno rekao zašto je iskoristio datum 13. listopada za koji je znao da dolaze u Vukovar na natjecanje. Vatrena fronta na Pelješcu, kod zaseoka Kajanovići i Glabalovu, te kod naselja Mokalo tijekom noći je zaustavljena i trenutno nema velikih otvorenih požara kod mjesta Orebić. Izvijestili su jutros iz Dubrovačko-neretvansko županije. Vatrogasne snage cijelu su noć držale liniju obrane dugu 3 km, a posao je otežavao jak vjetar. Meteorolozi za danas najavljuju umjerenu do jaku buru, mjestomično s olujnim udarima koja će postupno slabjeti. Vatrogasni zapovjednik Dubrovačko-neretvanske županije Stjepo Simović istaknuo je kako je situacija bolja, no kako vatrogasci naravno i dalje ostaju na terenu. Po treći je puta otvorena fronta po pitanju rada nedjeljom između sindikata i poslodavaca. Sindikati primjerice zagovaraju neradnu ili radnu nedjelju uz adekvatno plaćanje, a poslodavci pak kažu da se nedjeljom radi u mnogo bogatijim zemljama nego li je Hrvatska. Nedjelja kao neradni dan ne vrijedi za sve. To se ne odnosi na žurne službe, hitnu pomoć, policiju i vatrogasce, već na trgovačke lance i trgovine na malo. Rad nedjeljom, da ili ne? Ne, svakako. Ne, nikako. Dakle, ljudi odmaraju koji mi svi koji ne radimo i mislim da ne. Ne. Zašto? Objašnjenje? O tako, da ljudi budu sa svojim obiteljima doma i sve se može nabaviti prije. Znamo da su u maloprodaji najvećim dijelom 2/3 žene zaposlene i veliki broj je upravo žena koje se nalaze u toj reproduktivnoj dobi, tako da i taj aspekt moramo i posebno apostrofirati, jer žene koje imaju malu djecu, koje se odlučuju na djecu, na rađanje, imaju upravo taj problem, jer ne mogu biti sa svojom obitelji, ne mogu biti sa svojom djecom, a sindikat trgovine evo se zalaže za neradnu nedjelju i da radnici u trgovini taj dan budu sa svojim obiteljima, da budu slobodni od rada.
Na temu rada nedjeljom gost sinoćnjeg dnevnika bio je načelnik općine Ivankovo Marko Miličević, koji je prvi u Hrvatskoj u dogovoru s poslodavcima vratio neradnu nedjelju na području Ivankova. Nije, kaže, očekivao ovakav odjek u javnosti, nije inicijativu pokrenuo s tom namjerom. Moram reći da u prvom namjeri kad smo u biti pozvali, obavijestili naše mještane preko naših društvenih mreža, ja moram reći da sam dobio preko 73.000 poruka potpore iz Hrvatske, pa čak i Bosne i Hercegovine, pa jednog dijela Crne Gore. Što je u onom trenutku za nas bilo puno važno, ali ono što je najvažnije, mi smo pokušali na našoj lokalnoj zajednici to pitanje riješiti, jer, kažem, nema argumenata da bi mještanin općine Ivankovo trebao kupovati nešto nedjeljom ili blagdanom, jer sve ono što mu treba za život može riješiti da li subotu ili ponedjeljak ili tijekom tjedna. Povodom Nacionalnog dana multiple skleroze, Društvo multiple skleroze Vukovarsko-srijemske županije u Vukovaru je obilježilo taj dan druženjem u centru grada. Brojka od 6.000 i 500.000 oboljelih u Hrvatskoj svakim je danom sve veća, spustila se i dob oboljevanja na 15 godina. Borba je lakša ako ju prepoznaju ljudi oko vas. Upravo to i jest cilj obilježavanja Nacionalnog dana multiple skleroze. Život sa multiple sklerozom tak, nekad ovak, nekad onak. Svaki dan nije isti, svaki dan je različiti, svako od nas boli je drugčije, nija nije isti. Kod mene je počela multiple skleroza prije 14 godina, još uvijek sam na nogama, hodam, uz pomoć pomagala, uz pomoć tako. Borimo se. Pa najviše se borim možda sa nekom depresijom, da kažemo, lošim životnim uvjetima, ni manje novca za neko liječenje, neznanje. Koliko im znači ta psihološka podrška? Pa znači im puno, jer većina njih nema sa kim ni porazgovarati. To mogu biti stariji ljudi koji možda nemaju neku obiteljsku potporu i onda im u stvari jako puno znači da se nekim i porazgovaraju i kažu koji su to njihovi problemi da ih neko sasluša. I stigli smo do sporta. Nogometaši Cibalije otputovali su na Krk gdje ih očekuje utakmica 16. finala Kupa Hrvatske. Protivnik im je istoimeni domaćin, inače je uvjerljivo vodeća momčad zapadne skupine treće Hrvatske nogometne lige koja je u prvih šest ovosezonskih kola ostvarila isto toliko pobjeda. Cibalija je pak aktualni lider istočne skupine treće Hrvatske nogometne lige s bodom više i odigranom utakmicom više od prvih pratitelja Zrinskog iz Jurjevca i Čepina. Iako će Cibalija sutra nastupiti nekompletna bez ozlijeđenog vratara Marijanovića i kartoniranog stopera Tadića, optimizam nije napustio nebesko-plave redove. I za kraj o vremenu. Pretežno sunčano, jutro vrlo svježe, u unutrašnjosti ponegdje uz maglu i slab mraz. Vjetar na kopnu slab do umjeren sjeverno-istočni. Na Jadranu će umjerena do jaka bura, mjestimice s olujnim udarima postupno slabjeti. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 13 do 18, a na Jadranu između 18 i 22 stupnjeva Celzijeva. A u nastavku pogledajmo i grafički prikaz vremena.
A nakon vremena u nastavku donosimo nekoliko servisnih informacija iz Hrvatskog autokluba. Zbog vjetra na mostu doktora Franje Tuđmana u Dubrovniku i na Jadranskoj magistrali između Senja i Karlobaga, promet je zabranjen za autobuse na kat, vozila s kamp prikolicama i motocikle, a između Karlobaga i Svete Marije Magdalene zabrana je još za dostavna i vozila s natkrivenim teretnim prostorom. Jak vjetar usporava promet i na autocesti A1 između južnog dijela tunela Sveti Rok i vijadukti Božići, vozi se uz ograničenje brzine na 60 km/h, no autocesta je otvorena za sve skupine vozila. Promet je pojačan na gradskim prometnicama i obilaznicama, a usporeno i u koloni vozi se na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. A nakon mnogih servisnih informacija i vijesti dana malo se opustimo uz koju minuticu uz glazbu. Previše vremena u sobi bola, ljubav je provela, ljubav koja ne traži puno i pristaje na sve, manjeno zrno njoj je dovoljno, više no dovoljno uz tebe. Ne ostavljaj me tu, tu ne pripadam, ne ostavljaj me tu, tu propadam. A nema kamo, tu tuga doziva, dođi samo. Tu ljubav broji samo poraze, a nema zašto, jer to ne dopire nikad i nikako do tebe.
A mi smo stigli i do našeg prvog bloka gostiju. Naime, Hrvatska gospodarska komora poziva vas na akciju Kupujmo Hrvatsko, koja je započela jučer u Zagrebu, a u tijeku je i dalje. Više o svemu reći će nam predsjednik Hrvatske gospodarske komore, Luka Burilović, koji je s nama na telefonskoj liniji. Gospodine Burilović, čujemo li se? Čujemo se. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Slušajte. Za početak možete nam reći malo evo kako je prošao prvi dan. Pa evo, jučer i dakle danas, dva dana u Zagrebu, održava se po 21. put naša centralna manifestacija akcija Kupujmo Hrvatsko, koja je već postala polako brend, dakle promocije hrvatskih proizvoda. Akcija koja je ispočetka bila napadana iz inozemstva, pa čak i iz nekih krugova u Hrvatskoj, da mi promoviramo hrvatske proizvode, a da na taj način degradiramo, odnosno radimo protiv inozemnih proizvoda, što nije u redu. Međutim, ne, mi smo i tad govorili da mi u stvari, naša jedina želja je da promoviramo kvalitetne hrvatske proizvode, a time jačamo hrvatsko gospodarstvo. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je da želimo probuditi svijest naših građana da kupujući hrvatske proizvode pomažemo našim proizvođačima u opstanku, da time čuvamo radna mjesta, da stvaramo pretpostavke za otvaranje novih radnih mjesta. I mogu reći da se u svih ovih godina, a radimo redovite ankete, uistinu ta svijest kroz naših građana sve više budi i danas je taj postotak jako vrlo visok. Danas nema gotovo djeteta od najranije dobi, od predškolske dobi, da ne zna za akciju Kupujmo Hrvatsko. I što je pokazalo evo i jučer kada smo imali nagrade djeci koja su radila radove literarne i tako dalje, od osnovne srednje škole i tako dalje. Dakle, tu je nekako onaj cilj koji smo mi sebi zacrtali postignut. Nama je drago da je od 21. godinu se odvija akcija. Jučer u Zagrebu i danas je negdje preko 300 izlagača. Dakle, trg je Bana Jelačića potpuno pun. Da je veći, bilo bi i više, jer je sve više i više zainteresiranih, naravno, proizvođača naših, odnosno izlagača. I mi smo jako zadovoljni. Ali ono što želim reći, što želimo postići akcijom Kupujmo Hrvatsko? Da sad sretnete turista na ulici, naravno, i pitate, ne znam, koje su tri stvari po kojima je Hrvatska prepoznatljiva, da li su to, ne znam, prirodne ljepote, stare gradske jezgre, vrhunski sportaši, možda o nogometu sada i ne govorimo. Naravno da to nisu male stvari i to su sve stvari zbog koje nam se, ne znam, srce ispuni ponosom. Zbog toga srčano navijamo na tribinama i svakako da smo vrlo sretni. No, na toj istoj listi naših prepoznatljivih kvaliteta ne smijemo zaboraviti rad, našu vještinu, kreativnost, naše znanje, dakle, koje je pretočeno prije svega u vrhunski proizvod i uslugu. Trebamo biti isto tako jednako ponosni i na našu slavonsku šunku, na maslinovo ulje, na sir, kao i na, recimo, nogometni zgoditak koji postižu naši nogometaši. Svi znamo, naravno, da je teško biti i poduzetnik i plasirati bilo kakav proizvod na izrazito konkurentno tržište, ne samo u Hrvatskoj, pogotovo vani. I svi naši izlagači, ja rekao sam da ih ima danas i sutra preko 300, u tome su uspjeli i mi im od srca čestitamo. Evo, trebamo im svi skupa pomoći, ja sam to i jučer rekao. U tome im može pomoći i baka kada kupi unuku domaću čokoladu i vlasnik hotela kada posluži domaće povrće svom gostu i osoba koja odabere, recimo, turist, hrvatski dizajn kao dio vlastitog identiteta. Svi su oni, dakle, promotori i čuvari domaćeg hrvatskog proizvoda. Evo, još jednom pozivam sve hrvatske građane da postanu ambasadori akcije Kupujmo Hrvatsko, i to ne samo danas i jučer, nego svih 365 dana u godini. A sve drugo je protuusluga hrvatskom gospodarstvu. Spomenuli ste evo kako strani proizvođači gledaju to kao svoju diskriminaciju. Naravno, to nije tako, no kako to gledaju domaći proizvođači, koliko to njima pomaže, evo što ste možda čuli od njih sami u kontaktu s njima? Oni su izuzetno zadovoljni i jučer, obilazeći štandove, naravno, i u svakodnevnim kontaktima, njihovo je svakodnevno pitanje zašto je to samo
u gradovima po dan, dva, zašto to ne bude na mjesečnoj, na tjednoj razini. Dakle, oni traže upravo ovakve akcije, oni traže da im komora pomogne, da oni dobiju još više prilika da promoviraju svoje hrvatske proizvode, kvalitetne hrvatske proizvode. Vjerujte mi, oni koji su u mogućnosti proći sa jučer i danas trgom Bana Jelačića, imaju uistinu što vidjeti, probati, ne samo dakle za što se tiče prehrambenih proizvoda, nego i ostalih proizvoda koji su tamo izloženi. Uistinu mogu biti ugodno iznenađeni sa kvalitetom koji pružaju, pa i čak ovih dana su i promotivne cijene. Mi smo također radili ankete, dakle neki govore da ljudi kupuju inozemne proizvode zato što su možda koji puno jeftiniji. Ali vjerujte mi da su građani svjesni da možda i ako plate par kuna skuplje, da su svjesni da time pomažu hrvatsko gospodarstvo i da će u konačnici to donijeti korak dalje, da naši gospodarstvenici budu konkurentniji, a onda će moći i skinuti nešto cijene. Ali barem možemo biti sigurni što kupujemo i što je to kvaliteta koju imaju naši proizvodi. Dakle, oni su vrlo zadovoljni i traže da ta akcija se produlji na više dana i u više gradova. Mi to činimo, naravno, u dosta županija tijekom godine, ali ćemo nastaviti tu akciju širimo iz dana u dan i da ona dulje traje. Rekli ste, svijest hrvatskog kupca se ipak sve više podiže. Jesu li oni svjesni možda i da to zapravo podiže i hrvatsko gospodarstvo, a samim time i njihov životni standard? Apsolutno. Evo, vjerujte mi. Jer znajući da pomažu našim gospodarstvenicima u plasmanu svojih proizvoda, dakle da time povećavaju njihovu konkurentnost, da oni još više će zapošljavati ljudi, pa nekoga iz njihove možda obitelji danas sutra, oni su svjesni da pomažemo hrvatsko gospodarstvo. A nama je interes kao Hrvatskoj gospodarskoj komori, kao krovnoj instituciji hrvatskog gospodarstva, da jačamo hrvatske poduzetnike. Dakle, Hrvatska je kao dio Europske unije otvorena zemlja, dakle tržište je otvoreno, slobodno ulaze i inozemne tvrtke. Opet ponavljam, nikoga ne diskriminiramo, ali smo prije svega tu da promoviramo hrvatske domaće proizvode, jer vjerujte mi, to rade i ostale zemlje, radile su to i prije i to vremenu kada smo bili napadani, samo su to radili na jedan malo blaži i tiši način. A nama se naravno prigovaralo. Ne, danas to svi rade, danas pogotovo nakon one velike krize su svi svjesni da moraju promovirati svoje i time jačati svoje nacionalno gospodarstvo. Tu mi svakako smo svih ovih godina prednjačili kao komora i nastavit ćemo i dalje u tom smjeru. Rekli ste nam malo nešto okvirno što se sve izlaže, što kupci mogu pronaći, no malo detaljnije ipak da nam kažete što sve to tamo mogu pronaći. Pa vjerujte mi, jako najviše ima prehrambenih naravno proizvoda. Tu je Hrvatska i mogu reći već, to je jedan od sektora kojim se mi možemo podičiti i u inozemstvu. Dakle, imamo izuzetno dobre prehrambene proizvode, ali imamo i ove već koji su brand, ne znam. Vi imate recimo proizvodnju Hrvatski kišobran koji su već postali brand i vani, znate. Imate još neke proizvode odjevnih predmeta, imate, tamo je i Borovo, tamo je i tamo su ove velike tvrtke iz prehrambenog sektora, poljoprivrede, iz turizma, iz nekih, čak neki IT sektori. Dakle, jako puno sektora u kojima možemo reći da smo već pomalo postaje brend u Hrvatskoj. Brend u Hrvatskoj su tamo. Nama su od izlagača znali biti i tvrtke koje se bave automobilskom industrijom i tako dalje, koji promoviraju neke inovativne proizvode. Nema gotovo sektora koji nije uključen i koji ne izlaže svoje kvalitetne proizvode. Dakle, mi smo jako s time zadovoljni. Za sada ipak prednjače, a u tome i jesmo, mi možemo se pohvaliti prije svega prehrambena industrija i turizam. Zaziv uopće izlagača, jeste li time zadovoljni? Podiže li se on možda iz akcije u akciju? Nisam vas razumio, molim vas. Kakav je odaziv izlagača? Odaziv je, rekao sam, iz godine u godinu sve veći. Trg Bana Jelačića je popunjen do kraja, dakle vjerujte mi da je duplo veći, bio bi potpuno popunjen. Iz godine u godinu sve veći broj izlagača i kao što sam rekao, koji mole da
ta akcija u svakom gradu ne bude nekoliko dana u godini, nego da je idemo na mjesečnu, pa čak i tjednu razinu. Jel? Što je naravno velika organizacija, ali ćemo razmotriti i te zahtjeve, jer nama je prije svega interes hrvatskih proizvođača i hrvatskog gospodarstva na prvom mjestu. Kada će Slavonci možda ponovno moći prisustovati akciji? Pa evo, mi smo imali, kao što znate, ove godine u Vukovaru. Prošle godine u 11. mjesecu, u 10. mjesecu smo imali u Vinkovcima, Osijek imali smo. Naravno da ćemo i dalje raditi u Slavoniji i u slavonskim gradovima, ali evo, to su bili zadnje koje smo radili u Slavoniji. Gotovo svaki mjesec održavamo akciju Kupujemo Hrvatsku u pojedinim gradovima Hrvatske. Mi imamo, kao što znate, i specijaliziranu akciju koja je hrvatski proizvod za hrvatski turizam. To je nadogradnja akcije Kupujemo Hrvatsku, gdje u biti spajamo tom akcijom hrvatske proizvođače sa hrvatskim turističkim sektorom. Dakle, to je priča ona koja se godinama govori, povezivanje zelene i plave Hrvatske. Dakle, da hrvatski industrijski sektor ne samo se poveže sa Slavonijom i prehrambenim proizvodom, nego i sa Slavonijom i sa drvnom industrijom, sa proizvodnjom namještaja, opremanju hotela i tako dalje i tako dalje. Dakle, postoji veliki interes i u tom smislu, i to su isto specijalizirane akcije koje radimo u sklopu ove akcije generalne ili centralne akcije Kupujemo Hrvatsku. Vi ste zapravo da presedan kod kupaca i nije ta cijena kada biraju proizvod, zbog toga možda uzimaju domaći. Zna li se možda ipak u Hrvatskoj gdje se više kupuju domaći proizvodi, gdje manje? Kupuje li se možda u Slavoniji više domaćih proizvoda ili manje, ili je to slučaj u Zagrebu ili možda pak u Dalmaciji? Pa gledajte, naravno da morate uzeti u obzir da imate građane sa nižom platežnom moći i onda oni su prisiljeni na neki način gledati dobrim dijelom i cijenu. Međutim, opet kažem, radimo ankete među svim slojevima građana i sve više su svi svjesni da ako i moraju platiti koju kunu više, da su onda sigurniji da u domaćem proizvodu koje poznaju. Dakle, vi ovdje imate, to su sve tvrtke koje malte ne ljudi poznaju iz okolnih mjesta ili i u Slavoniji ako su izlagači, neki ljudi iz okolnih sela u našoj županiji oko Vinkovaca, pa vi znate da onda poznajete te ljude da rade kvalitetnu ekoproizvodnju tih prehrambenih proizvoda i da ste sigurni i znate što kupujete i od povrća i voća i od mesa, za razliku od onoga što kupujete u trgovačkim lancima, što je, ne znam, zamrznuto, na deklaraciji možda i niste 100% sigurni da li je to to. Kada kupujete od nekoga koga poznajete iz mjesta možda iz kojeg dolazite, onda je to puno, puno sigurnije, kvalitetnije i kažem, i onda ste i sami voljni dati koju kunu više, ali znate da jedete zdravije, da je proizvod kvalitetniji. Ne možemo ne iskoristiti priliku, pošto ste nam već na liniji, a da vas ne pitamo vaše mišljenje, vaš komentar, možda koliki je utjecaj rada nedjeljom na hrvatsko gospodarstvo? A gledajte, veliku ulogu trebaju odigrati i zakonodavstvo će naravno reći svoje. Međutim, stvar je na poduzetnicima. Ja razumijem da poduzetnici gledaju da i nedjelja im donosi određene zarade, ali treba gledati i te ljude koji moraju i trebaju imati slobodne dane. Dakle, to je jako teško generalno odgovoriti na to pitanje. Različite su prakse u različitim zemljama. U nekim zemljama je potpuno zabrana rada nedjeljom, recimo kao što je to Austrija. U nekim su određene branše. Recimo, treba naći neko srednje rješenje da određene vrste trgovina koje su nužne građanima budu otvorene, ali nisam siguran baš da bi nedjelja trebala biti dan kao i svaki radni dan i da sve trgovine trebaju biti otvorene nedjeljom. Pa i ti ljudi koji rade uz dužno uvažavanje i, kažem, naših poslodavaca, trebaju imati slobodne dane da bi se mogli posvetiti svojim obiteljima. A kažem, neke specijalizirane trgovine, od prehrane možda, koje bi bile dežurne i tako dalje, možda da. Međutim, svakako kažem da to ima utjecaj na realizaciju prometa, poduzetništva i gospodarstva, ali treba uzeti, kažem, i obzir na kraju krajeva i hrvatsku tradiciju i tako dalje, da
da je nedjelja ipak dan za odmor, pa onda uvažiti pogotovo ljude koji bi trebali raditi tim danima, da i oni imaju obitelji i da trebaju se posvetiti svojim obitelji. Imaju li hrvatski poslodavci možda i općenito ovako premalo brigu za svoje zaposlenike? Pa gledajte, to je individualno. Imate jako dobrih hrvatskih poslodavaca, a imate nekih koji se malo ponašaju možda manje primjereno. Međutim, generalno, gledajući, teško je to ocijeniti, ali sve ukupno, mislim da je stanje nije loše. Dakle, nije loše. Jedina stvar koju svakako možemo i svi moramo se potruditi, a to su ove i porezne izmjene, da se omogući rasterećenje tih plaća, pa da poslodavci mogu dati i veće plaće svojim poduzetnicima, svojim radnicima. Jer kada bi naši radnici imali nešto veću plaću, dakle spominje se negdje oko 6-7 tisuća neto, kada bi bio minimalno plaće naš hrvatski radnik, da onda i manje njih razmišljalo da ide u inozemstvo. Dakle, moramo raditi kao država na još većem rasterećenju poreznih davanja na osobni dohodak, kako bi se neto plaća povećala, i onda ćemo sigurno i tom mjerom spriječiti daljnji odljev hrvatskog stanovništva, koji je posebno vidljiv iz ove naše Slavonije, i to je posebno regija, posebno područje Hrvatske koje je stradalo ratom, iz koje sam naravno dolazim, i posebno sam osjetio kada se govori o Slavoniji. Moramo svi skupa učiniti više kako bi pomogli ovom dijelu, a tu je i projekt Slavonija, koji se nadam da će donijeti rezultata. Projekt Slavonija koji će dobrim dijelom sada sa pomoću sredstava i proračuna Hrvatskog i sredstava EU donijeti projekte koji će zaustaviti, nadam se, odljev stanovništva, omogućiti dalje zapošljavanje, sprečavanje odlazaka i omogućiti otvaranje novih radnih mjesta. Evo, prema Slavoniji sam posebno obazriv i prema Slavoniji sam posebno osjetljiv, jer znam što je sve Slavonija dala u stvaranju Hrvatske države, i na neki način Hrvatska država ima trajnu obvezu brinuti se o ovom području naše domovine. Ajde, vratimo se na akciju. Vaša posljednja poruka možda kupcima? Kupcima poruka hrvatskim građanima, dakle, podržavajte akciju Kupujemo Hrvatsko i dalje budite naši ambasadori akcije Kupujemo Hrvatsko, ne samo u danima kada se održava akcija, nego svih 365 dana. Jer vjerujte, imajte na umu, imajte u svojoj svijesti da kupujući Hrvatsko čuvate radna mjesta, sprečavate odlazak pogotovo mladih u inozemstvo, jačate hrvatsko gospodarstvo, a onda u konačnici, kada budemo imali jako gospodarstvo, sve ostalo će biti puno bolje. Imat ćemo puno zadovoljnije građane Republike Hrvatske. Na kraju krajeva, nama je cilj bogata i prosperitetna država, i ja sam optimist, vjerujem da će se to dogoditi, samo moramo svi imati strpljenja i svi dati tome svoj doprinos, pa i naši građani kupujući hrvatske proizvode. Gospodine Burilović, hvala vam na današnjem javljanju. Hvala i vama, poštovanje. A mi nastavljamo s gospodarskim temama. Naša ekipa nalazi se u Lovasu, gdje se već tradicionalno održava gospodarski forum. Više o svemu reći će nam naša Tatjana Markić i njezin sugovornik. Marko, evo, danas isto nastavljamo sa ovim gospodarskim temama. Evo, slušali smo tebe i gospodina Burilovića, i ja sam sigurna kako je njima uistinu sada baš onako dobro u Zagrebu na Središnjem trgu, gdje je naravno akcija Kupujmo Hrvatsko. 21 godina uistinu se imaju čime pohvaliti, ali pohvaliti se mogu danas i mještani Lovasa. Naime, u tijeku je 12. gospodarski forum. Naravno, riječ je ovdje o gospodarstvu i naravno poseban naglasak, evo,
odavlje iz srca Slavonije, iz Lovasa, mjesto koje zaista evo se može pohvaliti kako je, su se postigli određeni napreci kada je gospodarstvo u pitanju. A više o svemu tome reći će vam moj današnji sugovornik kojega smo sad upravo, evo ovako samo za Plavu vinkovačku televiziju na kratko izvukli ovdje van ispred foruma, gospodin Mladen Markišić kao voditelj agencije Tintl. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan i dobar dan svim gledateljima. Evo, upravo kao što smo rekli, nastavljamo s ovim gospodarskim temama, 12. po redu gospodarski forum. Što se sve danas ovdje događa? Pa evo, danas se organizira ovaj, već sada možemo reći i tradicionalni gospodarski forum u sklopu Miholjskih dana općine Lovas. Danas se održava 12. po redu gospodarski forum. Danas nam je želja posebno staviti naglasak upravo na gospodarstvenike i na udruživanje samih gospodarstvenika te načine i mogućnosti njihovog razvoja i unapređenja poslovanja kroz fondove Europske unije. Okupio se veliki broj onih koji zaista žele nešto novoga čuti, ali isto tako ovdje ono što danas želimo posebno naglasiti, to su nekakvi primjeri dobre prakse. Kada su ti primjeri dobre prakse u pitanju, s čim se vi možete pohvaliti? Pa evo, mi kao lokalna razvojna agencija, jedna mala lokalna razvojna agencija, možemo prije svega reći da se sve više u zadnje vrijeme okrećemo radu sa gospodarstvenicima, uistinu pomažemo svim gospodarskim strukturama na našem području, malom području, i to svake godine je sve bolje i bolje ide. I upravo iz toga razloga i organiziramo ovakva događanja, kao što je ovaj gospodarski forum, baš upravo zbog toga da bi samim tim gospodarstvenicima rekli koje su im mogućnosti, koje su im šanse da bi im u stvari pružili samu informaciju koja još uvijek smatram nije dovoljno dobra kod naših samih gospodarstvenika, te su i sami ti gospodarstvenici dosta skeptični što se tiče tih svih fondova Europske unije, i sa ovakvim događajima, sa ovakvim forumima želimo im pokazati da to nije tako, da im je to u stvari prilika. Nažalost, jedna od rijetkih prilika na ovom našem području kojem se moramo okrenuti, to su fondovi Europske unije. U sklopu gospodarskih foruma, da ne bude samo naših priča i tako dalje, mi uvijek zovemo i te primjere dobre prakse. U stvari da i ti sami gospodarstvenici vide da su neki ljudi, neki gospodarstvenici već iskoristili sredstva fondova Europske unije baš za svoj razvoj, za svoje udruživanje, za svoje projekte i samim time unaprijedili svoje poslovanje. Da, ovo je zapravo izvrsna prilika. Onda evo, svi oni koji su to već iskoristili na neki način, evo, pokazati put kako doći do upravo tih fondova. Sami ste rekli, pomalo su možda skeptični, možda se bojimo zapravo evo, cijele te nekakve procedure, silne papirologije koja čeka po tog jednog vremenskog perioda koji nije najkraći. Je li tu ljudi pomalo možda izgube živce, izgube volju, pa ste onda evo vi tu nekakva prva pomoć, prva ruka koju bi evo uputili zaista evo, te mlade gospodarstvenike, male OPG-ove izveli na pravi put? Pa ima tu svega. Naši ljudi su s razlogom skeptični s obzirom na prijašnja vremena što se sve ovdje događalo. Još uvijek onako bojažljivo ulaze u sve to i sa nevjericom uopće kada se prijave na natječaj da će nešto i dobiti. No mi nastojimo sve njih izvući, da tako kažem, iz kuće i prijaviti ih na sukladno njihovim željama i njihovim potrebama, ali također želimo i mlade i nove gospodarstvenike i prvenstveno poljoprivrednike, s obzirom da je ovo poljoprivrednik kraj, natjerati i potaknuti da pokrenu svoja poslovanja, kada pokrenu svoja poslovanja da se udruže, i da tako udruženi idu i prema europskim fondovima, ali i prema nekim otkupnim centrima i tako dalje, jer će na taj način lakše doći do tržišta, što i pokazuju i ovi današnji primjeri koje imamo na gospodarskom forumu. Upravo je vaša agencija Tintl jedan od onih primjera dobre prakse upravo tog udruživanja, te brige o malom čovjeku, o malom OPG-ovcu, o malom gospodarstveniku. Zapravo mi se čini da je to i jedini put ka nekakvom boljitku, upravo to udruživanje. Pa je, evo, mi smo ovdje mali i siromašni i sam ured Tintl je nastao baš iz toga razloga što jedna općina nije imala snage da samostalno pokrene razvojnu agenciju, nego se udružilo 4 općine i grad Ilok, i zajednički su u stvari tim udruživanjem pokrenuli razvojnu agenciju i pokazali put kojim bi u stvari trebali ići svi na ovom prostoru, jer cijeli ovaj prostor je siromašan i stanovništvom u zadnje vrijeme, sve nas je i manje, ali i financijski, odnosno po samom razvoju.
Ponekad mi se čini kako o svim ovim stvarima zapravo strašno puno govorimo, ali da to nekako ne dopire do svih. Je li i ovaj gospodarski forum zapravo samo još jedan način od toga na koji način približiti i europske fondove i pokazati nekakve prave puteve i kako zadržati u konačnici obitelji, ne samo mlade ljude, nego cijele obitelji ovdje u Slavoniji? Pa naravno, ovaj gospodarski forum je samo jedan od načina s kojima želimo doprijeti kako do naših ljudi, ali tako i onih koji su iznad nas i u Zagrebu i po ministarstvima, ali i dalje u Europsku komisiju. Želimo im reći koji su naši problemi, poslati određene poruke, da sa svakog gospodarskog foruma šaljemo određene zaključke i određene poruke. Tako ćemo i s ovoga poslati određene zaključke. Što je to što nas tišti, što je to što bi se trebalo promijeniti na našem području, kako bi potaknuli gospodarstvenike na ulaganja, proširenje poslovanja, ali kako bi također i potaknuli nove gospodarstvenike na dolazak u ove krajeve. Prije svega tu mislim na sam stupanj razvijenosti, odnosno na samu indeksaciju, poreznu politiku koja se primjenjuje. A ono što je u stvari jedan od najvećih problema je i sama prometna povezanost ovoga kraja sa ostatkom Hrvatske. Kada netko želi pomoć, kada ima milion pitanja vezano evo upravo uz ovu problematiku, gdje se može obratiti? Pa ja mislim da smo tu u stvari svi, od općina do nas samih, svi na raspolaganju gospodarstvenicama. Uvijek smo bili, uvijek ćemo i biti. Mi mogu reći da smo mi jedna prva stepenica koju možemo reći gospodarstvenicima kada pokrenu svoje poslovanje ili ako žele unaprijediti svoje poslovanje, što ih to čeka, koje su im u stvari mogućnosti, ali i da im odmah kažem ukoliko njihova ideja ne pije vodu, da tako kažem, da odmah od toga mogu i odustati, jer želimo biti otvoreni i iskreni sa našim gospodarstvenicima i reći stvarno onako stanje kakvo je, da ih odmah pripremimo na to njihovo poslovanje. Ja sam sigurna ukoliko vas budu slušali, pažljivo slušali evo sve savjete koje im nudite i naravno savjete upravo onih koji su ostvarili evo te nekakve mogućnosti da će sve skupa nekako krenuti na bolje. Moramo samo se naoružati malo strpljenje, malo dobrim živcima i imamo osjećaj kako nam je sve nadohvat ruke. Pa ja vjerujem da hoće sve krenuti na bolje. Vama hvala najljepša. Evo, ja ću vas vratiti nazad na predavanje na gospodarski 12. gospodarski forum. A mi ćemo se oprostiti od vas, poštovani gledatelji. Drage moje divanđije, prepuštam ja vas dalje mom kolegi Marku i njegovim gostima. A baš sam nekako si ono jučer poželjela doći u Lovas na ove miholjske dane uživati. Evo, želja mi se ostvarila. Toliko za ovo javljanje. Lijepi pozdrav i uživajte dalje uz Plavu Vinkovačku. Lijepo, Tanja, što ti se evo tako ispunila i želja i naravno hvala tebi i tvom sugovorniku na ovim vijestima. A nakon teških gospodarskih tema, ajmo se mi malo opustiti uz nešto lakše. We'll be right back.
vremenu interneta i društvenih mreža. Kada broj portala raste iz dana u dan. A neprovjerene informacije i senzacija postaju top vijesti. U svijetu globalizacije. Postati svoj jedino je što nas razlikuje od drugih. U vremenu kada su vijesti dana informacije s drugog kraja svijeta. Nama ste i dalje važni vi. Središnja informativna emisija Plave Vinkovačke. Svakoga dana u 19 sati. Doznajte što se događa u vašoj sredini. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašoj ulici. A sve što se događa u vašoj ulici i u vašem gradu doznajte u Dnevniku Plave Vinkovačke. S vama smo svakoga dana u 19 sati. Domovnica emisije posvećena hrvatskim braniteljima jednomjesečno na programu Plave Vinkovačke. U rubrici svjedočanstva vraćamo se u dane ponosa i slave. U aktualnom donosimo zapise s terena. U rubrici pozitivno pričamo mirnodopsku priču hrvatskih branitelja. Budite i vi dio naše i vaše domovnice. Otočki putopisi. Nova emisija na Plavoj Vinkovačkoj. Dva puta mjesečno za vas donosimo pregled novosti s područja najmlađeg grada u Hrvatskoj, grada otoka i naselja Komletinci. Govorimo o realiziranim i budućim projektima, čija provedba ima samo jedan cilj. Podići kvalitetu života u ovom dijelu Vukovarsko-srijemske županije, otvoriti nova radna mjesta i zadržati mlade na ovim prostorima. Otočki putopisi svake subote u 19 sati i 40 minuta. Slijede minute malo posvećene sportu. Od 1958. kuglački klub Slatina njeguje već ovaj pomalo zaboravljeni sport. Danas je u klubu samo 18 aktivnih igrača jer u ovom gradu ne postoji kuglana. Srušena je prije 10 godina zbog izgradnje slatinske obilaznice i od tada igrači treniraju u Virovitici. Razlog je to brojnih dodatnih troškova, no unatoč tome hrabro skupljaju vrijedna priznanja. Slatinski zaljubljenici u kuglanje taj sport njeguju punih 60 godina. Mahom stariji muškarci, ali i pokoja žena, našli su se na jednom mjestu s istim ciljem – baciti kuglu i srušiti što više čunjeva. Željko kugla već više od 40 godina. Ja sam se počeo baviti sportom kuglanjem 77. godine. Moja je obitelj tradicionalno kuglačka. I stric, i otac, i drugi stric, mi smo obitelj kuglača. Nažalost, ja sam još jedini ostao. Da se bavi kuglanjem uspio je nagovoriti i svoju suprugu, pa danas Slatina ima i ženski kuglački klub. No nemaju kuglanu, treniraju zbog toga u Virovitici. Problematika kuglanja je nastala onoga dana kad je srušena naša kuglana u Slatini radi zaobilaznice ceste, da se ne ide kroz grad Slatinu, nego se ide okolo. E, tu je tak naša kuglana, što je rekao gospodin Domić, naša grbavica se našla na putu. Rušenje kuglane stvorilo im je, kaže, dodatne troškove. A košta nas liga 32 do 33 tisuće kuna. Znači, sami vozimo svojim autima, gorivo sami plaćamo. Evo, sad nam je gradonačelnik novi, Denis Ostrošić, izašao u susret, dao nam je i novu salu, kao da imamo svoj prostor gdje možemo objesiti svoje slike. Tog problema svjesni su i nadležni. Pomažemo maksimalno da sportovi prežive, da uključimo što više mladih, ali isto tako da možda u narednom periodu pronađemo jedan model kako napraviti kuglanu u Slatini. To bi bilo izvrsno, prije svega zato što se u proteklih nekoliko godina onaj entuzijazam na neki način izgubio, jer treba putovati, izgubiti puno vremena na put do ovamo, vratiti se nazad. Tu su troškovi benzina i koje kakve druge stvari koje su jednostavno prepreka da bi kuglanje bilo onako kako je bilo prije nekih 20-30 godina. Da je grbavica još uvijek bila na svojim temeljima. Iako su ove godine pomladili ekipu sa 4 nova člana, još ih je uvijek, kažu, malo, jer sve je manje zainteresiranosti za taj sport. Bez mladih jednostavno nema sporta, nema napretka i na tom radimo i dok sam ja predsjednik, ja ću na tome ustrajati dok ja mogu.
Ustraju i na druženju s drugim kuglačima. S onima iz Koprivnice iskustva razmjenjuju dugi niz godina. Odmjerili su snage i na turniru kojim su obilježili 60 godina postojanja Slatinskog kluba. Zadnjih 6-7 godina oni dolaze kod nas, mi dolazimo kod njihovih dok nas pozovu na prijateljske susrete. Bez obzira na ovakve godišnjice ili ovo, mi se svake godine nađemo. Jednom ovdje, jednom u Koprivnici i to je prijateljstvo ostalo i dan danas. A to je ono što je i najvažnije. Druženje i zajedničko rušenje čunjeva ovim su sportašima velika ljubav. Ako ju pravilno njeguju i utvrde, u njoj mogu uživati do kasne starosti. Jer baviti se takvim sportom ističu znači dugo i sretno živjeti. Bez obzira na vremenske uvjete, i po kiši, i po snijegu, i po suncu, uvijek smo tu u vašem dvorištu, u vašem gradu. Priče s terena svakodnevno donosimo u vaše domove. Progovaramo u vaše ime, u ime malih ljudi. Tu smo za vas, u vašem gradu, u vašem selu, u vašem dvorištu. Iz tjedna u tjedan za vas pripremamo puno dobre glazbe, a očekujemo i ispunjavamo i vaše glazbene želje. Svakoga petka od 21 sat budite uz emisiju Tambure za dušu. Čuvari prirode, nova emisija u programu Plave Vinkovačke. Srijedom u 20 sati i 30 minuta. Pobliže upoznajte biološku raznolikost Vukovarsko-srijemske županije, djelovanje lovačkih udruga, odnos lovca prema prirodi, životinjama i okolišu, te sve blagodati koje šuma pruža. Čuvari prirode, svake srijede u 20 sati i 30 minuta, na vašoj Plavoj Vinkovačkoj. A nakon smijeha i nekoliko najava emisija koje možete vidjeti u našem programu, koje vjerujem već i gledate, pogledajmo nešto malo ranije vijesti. Dobrodošli u vijesti. Predsjedništvo i glavni odbor Udruge hrvatskih ratnih vojnih invalida Domovinskog rata nakon sinoćnjeg sastanka u središnjici udruge jednoglasno su odlučili kako sportskog natjecanja članova HVIDRA-e u Vukovaru od 12. do 14. listopada u vrijeme prosvjeda najavljenog za 13. listopada neće biti, te su dodali kako će igre biti u Vukovaru, ali da novi termin još nije određen. Predsjednik glavnog odbora Josip Periša rekao je novinarima nakon sjednice da se odgađa sve hrvatsko sportsko natjecanje invalida Domovinskog rata u Vukovaru, jer vukovarski gradonačelnik Ivan Penava nije artikulirao ni jasno rekao zašto je iskoristio datum 13. listopada za koji je znao da dolaze u Vukovar na natjecanje. Vatrena fronta na Pelješcu, kod zaseoka Kajanovići i Glabalovo, te kod naselja Mokalo tijekom noći je zaustavljena i trenutno nema velikih otvorenih požara kod mjesta Orebić. Izvijestili su jutros iz Dubrovačko-neretvansko županije. Vatrogasne snage cijelu su noć držale liniju obrane dugu 3 km, a posao je otežavao jak vjetar. Meteorolozi za danas najavljuju umjerenu do jaku buru, mjestomično s olujnim udarima koja će postupno slabjeti. Vatrogasni zapovjednik Dubrovačko-neretvanske županije Stjepo Simović istaknuo je kako je situacija bolja, no kako vatrogasci naravno i dalje ostaju na terenu. Po treći je puta otvorena fronta po pitanju rada nedjeljom između sindikata i poslodavaca. Sindikati primjerice zagovaraju neradnu ili radnu nedjelju uz adekvatno plaćanje, a poslodavci pak kažu da se nedjeljom radi u mnogo bogatijim zemljama nego li je Hrvatska.
Nedjelja kao neradni dan ne vrijedi za sve. To se ne odnosi na žurne službe, hitnu pomoć, policiju i vatrogasce, već na trgovačke lance i trgovine na malo. Rad nedjeljom, da ili ne? Ne, svakako. Ne, nikako. Dakle, ljudi odmaraju koji mi svi koji ne radimo i mislim da ne. Ne. Zašto? Objašnjenje? No, tako da ljudi budu sa svojim obiteljima doma i sve se može nabaviti prije. Znamo da su u maloprodaji najvećim dijelom 2/3 žene zaposlene i veliki broj je upravo žena koje se nalaze u toj reproduktivnoj dobi, tako da i taj aspekt moramo i posebno apostrofirati, jer žene koje imaju malu djecu, koje se odlučuju na djecu, na rađanje, imaju upravo taj problem, jer ne mogu biti sa svojom obitelji, ne mogu biti sa svojom djecom, a sindikat trgovine evo se zalaže za neradnu nedjelju i da radnici u trgovini taj dan budu sa svojim obiteljima, da budu slobodni od rada. Na temu rada nedjeljom gost sinoćnjeg dnevnika bio je načelnik općine Ivankovo Marko Miličević, koji je prvi u Hrvatskoj u dogovoru s poslodavcima vratio neradnu nedjelju na području Ivankova. Nije, kaže, očekivao ovakav odjek u javnosti, nije inicijativu pokrenuo s tom namjerom. Moram reći da u prvom namjeri kad smo u biti pozvali, obavijestili naše mještane preko naših društvenih mreža, ja moram reći da sam dobio preko 73.000 poruka potpore iz Hrvatske, pa čak i Bosne i Hercegovine, pa jednog dijela Crne Gore. Što je u onom trenutku za nas bilo puno važno, ali ono što je najvažnije, mi smo pokušali na našoj lokalnoj zajednici to pitanje riješiti, jer, kažem, nema argumenata da bi mještanin općine Ivankovo trebao kupovati nešto nedjeljom ili blagdanom, jer sve ono što mu treba za život može riješiti da li subotu ili ponedjeljak ili tijekom tjedna. Povodom Nacionalnog dana multiple skleroze, Društvo multiple skleroze Vukovarsko-srijemske županije u Vukovaru je obilježilo taj dan druženjem u centru grada. Brojka od 6.500 oboljelih u Hrvatskoj svakim je danom sve veća, spustila se i dob oboljevanja na 15 godina. Borba je lakša ako ju prepoznaju ljudi oko vas. Upravo to i jest cilj obilježavanja Nacionalnog dana multiple skleroze. Život sa multiple skleroze, tak. Nekad ovak, nekad onak. Svaki dan nije isti, svaki dan je različiti, svako od nas boli je drugčije, nija nije isti. Kod mene je počela multipla skleroza prije 14 godina, još uvijek sam na nogama, hodam, uz pomoć pomagala, uz pomoć tako. Borimo se. Pa najviše se borim možda sa nekom depresijom, da kažemo, lošim životnim uvjetima, ni manje novca za neko liječenje, neznanje. Koliko im znači ta psihološka podrška? Pa znači im puno, jer većina njih nema sa kim ni porazgovarati. To mogu biti stariji ljudi koji možda nemaju neku obiteljsku potporu i onda im u stvari jako puno znači da se nekim i porazgovaraju i kažu koji su to njihovi problemi da ih neko sasluša. I stigli smo do sporta. Nogometaši Cibalije otputovali su na Krk gdje ih očekuje utakmica 16. finala Kupa Hrvatske. Protivnik im je istoimeni domaćin, inače je uvjerljivo vodeća momčad zapadne skupine 3. Hrvatske nogometne lige koja je u prvih 6 sezonskih kola ostvarila isto toliko pobjeda. Cibalija je pak aktualni lider istočne skupine 3. Hrvatske nogometne lige s bodom više i odigranom utakmicom više od prvih pratitelja Zrinskog iz Jurjevca i Čepina. Iako će Cibalija sutra nastupiti nekompletna bez ozlijeđenog vratara Marijanovića i kartoniranog stopera Tadića, optimizam nije napustio nebesko-plave redove. I za kraj o vremenu. Pretežno sunčano, jutro vrlo svježe, u unutrašnjosti ponegdje uz maglu i slab mraz. Vjetar na kopnu slab do umjeren sjeverno-istočni. Na Jadranu će umjerena do jaka bura, mjestimice s olujnim udarima postupno slabjeti. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 13 do 18, a na Jadranu između 18 i 22 stupnjeva Celzijeva. A u nastavku pogledajmo i grafički prikaz vremena.
Malo smo veće vremena u današnjoj emisiji posvetili sportu. Prisjetimo se, bio je prilog o kuglačima iz Slatine, a i u nastavku nešto više o sportu. Ovaj put o nogometu. U teškim poplavama prije 4 godine u Gunji stradao je i nogometni stadion, koji je i konačno dobio novo ruho, a sutra će biti i službeno otvoren. Više o ovoj temi reći će nam moj gost, načelnik općine Gunje, Anto Gutić. Gospodine Gutić, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije, a posebice naravno mojim Gunjankama i Gunjancima. Evo, vjerujem za vas sutra lijep dan. Iako već i ranije čim ste vidjeli kako sve radovi dobro napreduju, bilo je to lijepo. Da, naravno, presretni smo da je konačno evo i stadion u Gunji, koji je zadnji u nizu od 5 stadiona koji su obnovljeni u Cvelferiji. Evo, mi smo ostali na kraju, ali isplatilo se i čekati. Dobili smo jedno lijepo nogometno zdanje, dobro uređeno, koje je, evo, zahvaljujući Hrvatskom nogometnom savezu prije svega, koji je preko FIFA i UEFA pronašao sredstva za financiranje, a djelomično su i svoje novce osigurali, dakle HNS. Prvi je ovo stadion, oprostite što prekidam, ali moramo to reći, da, koji je svojim donacijama sagradio HNS, očito je prepoznao značaj. Tako je, to su dakle ovi, što sam već spomenuo, stadioni u Cvelferiji koje je HNS, Davor Šuker kao predsjednik je tu inicijativu, mislim, iznio da se nama stradalima u poplavi naprave nova sportska zdanja, i mislim da je to stvarno lijepo što je to prepoznato, jer su u svim ovim selima stadioni bili prilično uništeni i do tada nisu bili nešto, Bog zna kako, u dobrom stanju, da tako kažem, pogotovo i naš je bio već prilično ovako devastiran, da kažem, i tako da je ovo stvarno došlo nam jedno novo lijepo zdanje. A koliko je lijepo govori samo i podatak da je dobilo od Komore arhitekata Hrvatske nagradu njihovu za uspješno dizajniran stadion. Jel? Službeno, medalja za arhitekturu. Tako je, medalja za arhitekturu. S tim što to možda čak i nije kraj, jer koliko sam čuo da su nominirani i za nekakvo međunarodno isto, međunarodno priznanje za arhitekturu. Evo, naši gledatelji u ovim trenucima mogu i vidjeti kako je stadion izgledao. Ne znam je li tada bio još završen, čini mi se da je to svibanj tada. Je, to je svibanj, vidimo po travi kako je zelena, poslije je došla ona suša. Kasnije je to, ali to je već bio gotov stadion. Možda nekoliko dana poslije toga je uslijedila i službena primopredaja između izvođača radova i HNS-a. A nakon toga je mjesec dana poslije bila primopredaja između HNS-a i općine Gunja. A sutra će, dakle, u sklopu evo svečanog i otvorenja i biti napravljena i primopredaja između općine Gunja i nogometnog kluba Jadran, koji je evo taj trenutak iskoristio i za proslavu 90 godina postojanja nogometnog kluba. Evo, lijepo se to pogodilo, ali moramo i to reći. Nogomet se ovih godina ipak nije prestao igrati u Gunji, ali ni u okolnim selima, usprko svemu. Naravno, evo, ja tom prilikom bi se zahvalio najviše ovim susjednim općinama koje su nam bili domaćini i koji su nam evo stvarno jako pomogli. Prije svega govorim o nogometnom klubu Bošnjaci, odnosno općini Bošnjaci, zatim Posavskim Podgajcima i na kraju Rajevo Selo, gdje smo evo u ta tri mjesta smo zapravo igrali nogomet, jer nismo mogli to igrati na našem stadionu. Sada se dečki vraćaju na svoj teren. Tako je. Iako službeno nismo im primopredaju izvršili, kažem, to će biti sutra, ali već su odigrane utakmice, dakle, u ovoj natjecateljskoj sezoni i već je se odigrale nekoliko utakmica na domaćem terenu. Uh-huh. Za one koji možda ne znaju, nogometni klub Jadran, posljednjih nekoliko sezona član Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje, ova sezona nije baš krenula blistavo. Tako je, nažalost, da, možda se nismo uspjeli dobro ekipirati i sa igračima i tako dalje. Imamo prilično dobrog trenera i stručnog koji radi, ali uslijed, evo, ja bih rekao, i sportske nesreće, jer bilo je nekoliko utakmica koje smo zaista nesretno i nespretno izgubili. Dakle, nije to naš plasman trenutno nogometnog kluba Jadran, predzadnje mjesto u ovoj međužupanijskoj ligi, kako ste rekli. Nije, znači, samo plod nekakve loše igre, katastrofalne.
iako to ne pokazuje tablica, kaže imamo za sada, odnosno nemamo, niti jedan bod upisan, ali nekoliko bodova smo svakako trebali biti da smo evo, pobjedili recimo Mece, nogometni klub kad je bio u Gunji. 2-3 smo izgubili nesretno i nespretno, da smo tu utakmicu pobjedili već bi bili treći, četvrti od kraja, jer treći, odnosno 12. i 11. bježe 3, odnosno 4 boda i 10. čak. Dakle, to je razlika, jedna pobjeda može preokrenuti tu situaciju, a evo, to će biti sljedeće kolo puno jasnije tko će, da kažem, biti najozbiljniji kandidat za napuštanje ove lige, jer gostujemo u Slavonskom Brodu, to je derbi začelja, 14. Željezničar protiv 13. Jadrana i tu će se pokazati, evo, rekao bi, tko je zapravo najlošiji, tko je kandidat za ispadanje iz ovog ranga natjecanja. No naravno, nije sve crno, nije sezona toliko daleko odmakla, stigne se još to sve nadoknaditi, no moramo reći, evo, i sami ste rekli, Slavonski Brod, međužupanijska liga, pa nije to baš nimalo lagana liga, pogotovo za tako jedne manje sredine. Da, mnogo se putuje daleko. Tako je, to je pitanje zapravo kako to sve izgurati. Pogotovo evo što smo 2017. ušli u ovu sezonu, da kažem, vrlo osiromašeni. Ja sam kao novi načelnik zatekao proračun općinski koji je nedostajalo mu 8 milijuna kuna, smo bili u manjku. Financirati nogometni klub je zaista teško, to svi znaju koji se bave u nogometu, pogotovo u ovom kraju je to najviši zapravo rang igranja. Jako daleko se putuje, veliki su troškovi prijevoza, suci su naravno odmah skuplji, daleko se povećavaju troškovi svega. Evo i mi smo dobili jedno novo, lijepo nogometno zdanje, kažem, taj stadion, ali naravno sa svakim novim objektom kojeg imate nove obveze. Sad je tu opet režijski troškovi povećani jer imamo ugrađeno kompletno prskalice u stadionu. Same te prskalice, odnosno na sustav navodnjavanja, je koštao preko 120.000 kuna. Dakle, i tu će biti povećana i potrošnja i tako dalje. A prelijep je stadion, kažemo, ali naravno evo, ima i povećanih troškova. Ali evo, s obzirom da smo uspjeli i stabilizirati financijsko stanje, mislim da ćemo to uspjeti pratiti. Iako ne doživljavamo ni katastrofu ukoliko ne zadržimo se u ovom rangu natjecanja, ali kažem, prije svega to će se odlučivati na zelenom terenu. Ali sve teže je to naravno održavati uz podatak, i to rekli ste nam prije emisije, službeni podatak, općina Gunja, najnerazvijenija općina ne samo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, nego u svih 5 slavonskih županija. Tako je. Nažalost, službeni statistički pokazatelji kazuju da od 554 jedinice lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, Gunja se nalazi na 542. mjestu i ispod nas ima doduše 12 općina, ali to su sve općine koje su u dalmatinskom zaleđu i tako dalje. Dakle, niti jedna općina od 5 slavonsko-baranjskih županija u Slavoniji nije i ne nalazi se ispod nas. To je, evo, ja bih rekao, i najviše posljedica 4 godine protekle vlasti koji se nisu ponašali nimalo gospodarski i koji su Gunju, ja mislim, unazadili ne te 4 godine, nego sigurno dobrih 10 godina. Će trebati da se mi vratimo na jedno razdoblje koje smo imali i na jedan položaj koji smo imali ranije, ali kažem, ja sam po prirodi optimist i vjerujem da ćemo mi uspjeti se oporaviti. Kako je stanje na zelenom terenu što se tiče omladinskog pogona, jer znamo, evo, i poznato je da svuda u Slavoniji mladi sve više odlaze, gase se čak i neke lige u mlađim kategorijama. Tako je, pa mi smo imali problema do ove natjecateljske sezone, nismo imali ni sve selekcije, nedostajali su nam juniori, ove godine smo krenuli sa juniorima, tu nam je zapravo najveći problem jer nekako se jedva skupi ekipa da igraju, ali je, evo, ono što nam daje i budi nadu jeste svakako selekcija pionira, na dva trenera čak rade, nekad i tri sa tom djecom, i evo po zadnjim, ono što imam saznanje, da na treninge dođe preko 40 djece. Na zadnjem treningu mislim da je bilo 42 ili 43 djece, što je, evo, daje nadu za optimizam. To je jedan uistinu divan rezultat.
u tim kategorijama, rekao bih, rezultat onaj na tablici nije ni važan, nego upravo taj broj na treningu djece. Tako je. To je prije svega najvažnija stvar, da se ispoštujemo da imamo sve te selekcije, da ta djeca prođu selekcije. Onda kad dođu u prvu ekipu, onda ćemo imati, vjerujem, ponovo i daleko bolje rezultate. Ali osnovno najvažnije je izvući tu djecu i dovući ih na stadion, na treninge, jer svi znamo da ove generacije su previše sjedeće, da kažem tako, i previše vremena provode pred kompjuterima. I tako da ovaj broj, kažem, od 40-ak djece na treningu me zaista i kao dugogodišnjeg radnika iz prosvjete jako, jako veseli. To će biti mnogo lakše ih privući na stadion sada kada je ovako novi i obnovljen, nove prostorije i sve, ali zadržimo se još uvijek malo na stadionu i naravno ima mnoge zanimljivosti vezane za njega. Tako je. Jedna od zanimljivosti je, osim te medalje za arhitekturu, da je u stadion ugrađeno, njegovi vanjski zidovi su recimo napravljeni od 12.000 komada stare cigle koja je uzeta sa kuća koje su porušene, koje su obnovljene nakon toga, i mi smo imali sigurno 25 ili više tisuća te cigle, i onda su izvođači radova probrali najbolje komade i ugradili ih, tako da je ta cigla od poplavljenih kuća evo jedan podsjetnik i simbol na ono što smo prošli, a da je to jedan lijep štih stadion u samom, kad prilazite pa vidite ovaj, prvo vidite zid od te stare cigle, onako djeluje stvarno impresivno i lijepo. Ja? A i to je, kažem, razlog, evo, vjerujem i što je ovoliko djece, svakako i sad taj stadion, jer kad djeca dođu, pogotovo ti najmlađi uzrasti, pa imaju prekrasne slačionice, tuševe, sve to novo, i vjerujem da njima to svakako daje podstrek da dolaze. Kakvi su dojmovi samih igrača, mještana? Pa evo, pokazalo se prve utakmice koje su odigrane u Gunji. Prvo kolo, nažalost, bilo je kiša, odnosno bilo je loše vrijeme, tako da je bilo stotinjak ljudi u publici, ali već kad su dolazili gosti iz Mece je bilo, ja vjerujem, preko 150, možda čak i 200 ljudi. Dakle, ljudi u Gunji, stanovnici su se stvarno zaželjeli pogledati jednu domaću utakmicu na svom stadionu, na novo izgrađenom, na novim sjedalicama, na tribinama, i ja vjerujem samo da će u budućnosti ih biti još i više. Jesu li pratili momčad unatoč ovim vanjskim domaćinstvima, nazovimo ih tako? Jesu. Da, zaista ima velik broj ljudi u Gunji koji jako voli nogomet i koji uporno prate, i nije im nikakva prepreka što su morali ići i najčešće i svojim autima. Vrlo rijetko je se moglo priuštiti da odu autobusom, kao ono, prava momčad, da kažem, da se svi igrači, uprava i čak i dio navijača da se smjeste u autobus od 50-ak putnika i da idu. Mislim da je takvih utakmica bilo jako, jako malo, ali unatoč tome, kaže, znam da su ljudi svojim autima išli i pratili naše nogometaže. Izuzev sporta, rekli smo i taj jedan crni podatak, najnerazvijenija općina u svih 5 slavonskih županija, osim na ovom polju sporta, radi li se možda po pitanju i ostalih smjerova? Naravno, mi smo, kažem, dočekala me vrlo, vrlo teška situacija u blagajni, gdje kao novi načelnik dođete na minus od 8 milijuna kuna, kako to kaže, dospjele, a nepodmirene obveze. Jel? I onda, recimo, u mojih prvih nekoliko mjeseci rada kao načelnika je bilo od 10 poziva telefonski, otprilike 8 je bilo kad ćete vratiti dug. I stalno to podsjećanje. Ja sam, evo, presretan i s ponosom mogu reći da sam za godinu dana uspio stabilizirati financijsko stanje i dug od 8 milijuna kuna svesti na otprilike 2,5 milijuna kuna, što, evo, ja kao optimist nisam mogao ni zamisliti da će biti to tako brzo. Svakako da je tome najviše doprinjelo jedno gospodarenje posve drukčije. Dakle, onako kako gospodarite u svom domu i u svojoj kući, tako gospodarim i nastavim raspoređivati sredstva i u općini na kojoj sam na čelu. I naravno, puno nam je išlo na ruku novi zakon o financiranju jedinica lokalne samouprave. Ja bih tu svakako pohvalio i našu vladu i ministra Marića, koji, evo, po mom skromnom mišljenju, nisam ekonomista, ali mislim da ga proglašavam, evo, za, po mom mišljenju, skromno najboljeg ministra financija kojeg je Hrvatska imala. Mislim da
je mlad, ali da jako puno toga zna i da dobro radi. I nije pomogao samo Gunji, nego jako puno imate jedinice lokalne samouprave, pogotovo općina, koje su stvarno bile na rubu gašenja. Evo, imali ste nedavno slučaj, jel? Stečaj, odnosno blokada općina, toga je bilo i daleko, daleko više, ali ovim novim zakonom kako je vlada to donijela i na prijedlog ministra, kažem, stvarno je puno, puno olakšan rad općinama. Evo, ja ću reći samo svoj primjer općine Gunja, da mi dobijamo sredstava tri puta više nego što smo dobivali do sada. Konkretno, možda nekakvi projekti u tijeku, projekti u planu? Imamo naravno puno projekata. Nažalost, ono što nas je evo unazadilo i bacilo puno unazad je da nisam zatekao gotovo ni jednu građevinsku dozvolu, ni jedan projekt koji je doveden u fazu da imate pripremljenu dokumentaciju i kad se pojave natječaj da možete aplicirati. Dakle, nemamo ništa, puno vremena gubimo i na dosta natječaja se ne možemo javiti jer nemate pripremljenu dokumentaciju. Tako da ovo što smo odradili do sada se odnosilo na ono gdje vam nije trebala građevinska dozvola, gdje smo mogli uskočiti. Evo, samo ću spomenuti, najveći projekt je evo prije mjesec dana i realiziran i to vrlo brzo. Išli smo na ovu energetsku učinkovitost na državnoj cesti Miroslava Krleže i Ante Starčevića, smo promijenili staru rasvjetu i ugradili smo LED rasvjetu. Projekt je vrijedan 259.000 kuna, od čega smo 220.000 dobili od Ministarstva regionalnog razvoja i to je sad stvarno jedan i lijep ulazak u Republiku Hrvatsku od strane Bosne i Hercegovine. Kad uđete, dakle, cijela ta dužina do izlaska iz Gunje je zaista je lijepo osvjetljena, dva puta više imamo rasvjetnih tijela i plus ta LED rasvjeta je naravno ekološki daleko prihvatljivija za sve. Izgradili smo nastrešnicu iza novo sagrađenog društvenog doma. Taj projekt je bio na kraju 420.000 kuna. 320.000 kuna smo uspjeli dobiti iz Ministarstva regionalnog razvoja, a gotovo 100.000 kuna smo osigurali sami. Dobili smo i 40.000 kuna, odnosno dobit ćemo od Fonda za zaštitu okoliša za projektnu dokumentaciju za izgradnju reciklažnog dvorišta. Kupili smo vlastitim sredstvima mobilno reciklažno dvorište da se ne dovedemo u situaciju da zakasnimo od 1.11. To mora imati jedinice lokalne samouprave preko 3000 stanovnika, mi jesmo takvi. Dakle, moramo imati reciklažno, a s obzirom da znamo da ovo nećemo izgraditi vjerojatno još najmanje godinu ili dvije, onda smo nabavili i to mobilno reciklažno dvorište. 70.000 kuna smo dobili evo sad nedavno od Ministarstva za demografiju za projektnu dokumentaciju za dječji vrtić. Tu ćemo svakako gledati da to i prijavimo se odmah nakon izrade dokumentacije za izgradnju dječjeg vrtića. I evo, kažem, to su ovi projekti koji smo mogli odraditi bez građevinske dozvole. U tijeku smo ishođenja građevinske dozvole također za postavljanje novih rasvjetnih stupova na potezu Čarda Velebit, cijeli taj potez prema svetištu Šumanovci koji vodi da isto se napravi LED rasvjeta. Također, evo smo, prijavit ćemo se na mjeru 311 koja je spuštena na LAG Šumanovci, oni su nositelji. Tu ćemo se isto prijaviti za izgradnju i popravak, odnosno izgradnju novih pješačkih staza koji su prilično uništene nakon obnove, jer gdje nije bilo domaćina da pazi da mu se ne ostavi uništena staza. Nažalost, tvrtke neke koje su izvodile radove su malo i oštetile, čak i uništile ono što je bilo, tako da imamo dosta tu lošu situaciju što se tiče tih nogostupa. Izradili smo isto i projektnu dokumentaciju za asfaltiranje ulica, geodetske izmjere napravili, tako da ćemo evo 2019. sa vlastitim sredstvima krenuti asfaltirati jednu po jednu ulicu dok ne krenu ponovo natječaj iz europskih fondova za asfaltiranje. Evo, nadamo se da će uistinu krenuti i nastaviti se ovakvim jednim pozitivnim smjerom u općini, a da će se onaj crni podatak malo prosvjetliti u skorašnje vrijeme i naravno nadamo se i vjerujemo da će i Jadran ostati i ove sezone član Međužupanijske nogometne lige. I ja se nadam. Čestitam vam na ovom otvorenju stadiona sutrašnjem Unaprijed i naravno hvala na današnjem. Evo, ja bih samo pozvao, dakle, mi smo zaista pripremili za 200-tinjak uzvanika, pozvali smo sve prijatelje Jadrana, sve one koji su na bilo koji način pomagali Jadranu, koji rade
sa općinom. Naravno, župan će nam doći i delegacija, čak mislim da će njih 9 se najavilo iz HNS-a, će naravno doći na otvorenje. Pa evo, pozivam dakle, i drage moje Gunjanke i Gunjance da sutra dođu, prošetaju se. Ako čak i ne bude mjesta, mi smo pripremili šator za 250 ljudi. Ne mogu garantirati da će svi moći doći sjesti, jesti i piti, ali barem će biti posluženi pićem, pa nek malo se prošeću i dođu. Jer evo, to je i obilježavanje, kažem, 90 godina nogometnog kluba koji je evo sada trenutno, kažem, u najvišem nekakvom rangu natjecanja i ja vjerujem da ćemo i ostati tu. Biće to sutra pravi praznik nogometa, vjerujem, u Gunji. Dakle, i još jednom hvala na današnjem gostovanju. Hvala i vama na pozivu. A mi ćemo u nastavku još malo pogledati najave i vidjeti kakve sve to emisije možete vidjeti u našem programu. U vremenu interneta i društvenih mreža, kada broj portala raste iz dana u dan, a neprovjerene informacije i senzacija postaju top vijesti. U svijetu globalizacije. Postati svoj jedino je što nas razlikuje od drugih. U vremenu kada su vijesti dane informacije s drugog kraja svijeta. Nama ste i dalje važni vi. Središnja informativna emisija Plave Vinkovačke. Svakoga dana u 19 sati. Doznajte što se događa u vašoj sredini. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašoj ulici. A sve što se događa u vašoj ulici i u vašem gradu doznajte u dnevniku Plave Vinkovačke. S vama smo svakoga dana u 19 sati. Iz tjedna u tjedan za vas pripremamo puno dobre glazbe, a očekujemo i ispunjavamo i vaše glazbene želje. Svakoga petka od 21 sat budite uz emisiju Tambure za dušu. Otočki putopisi. Nova emisija na Plavoj Vinkovačkoj. Dva puta mjesečno za vas donosimo pregled novosti s područja najmlađeg grada u Hrvatskoj, grada otoka i naselja Komletinci. Govorimo o realiziranim i budućim projektima, čija provedba ima samo jedan cilj. Podići kvalitetu života u ovom dijelu Vukovarsko-srijemske županije, otvoriti nova radna mjesta i zadržati mlade na ovim prostorima. Otočki putopisi svake subote u 19 sati i 40 minuta. Domovnica emisije posvećena hrvatskim braniteljima jednomjesečno na programu u Plave Vinkovačke. U rubrici svjedočanstva vraćamo se u dane ponosa i slave. U aktualnom donosimo zapise s terena. U rubrici Pozitivno pričamo mirnodopsku priču hrvatskih branitelja. Budite i vi dio naše i vaše domovnice. Mi dalje ostajemo u sportskom tonu. Naime, ovoga vikenda, 29. i 30. rujna, u Vinkovcima su na rasporedu državne sportske igre HOS-a. Povodom toga, u studiju pozdravljam predsjednika UTHOS prve samostalne bojne, Marijan Bautić, Vinkovci, gospodina Zorana Jamana. Dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu. Te tajnicu iste udruge, Mladenku Stojanović, također dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu. Na početku, za one možda koji nisu toliko upoznati s tim sportskim igrama, o čemu je zapravo riječ? Pa evo ovako, kao što ste rekli, mi smo udruga UTHOS-a Vinkovci. Radimo na tom da se zbliže naši svi branitelji, odnosno pripadnici svih postrojbi HOS-a iz cijele države. Treba i to napomenuti da se radi o državnim sportskim igrama. Mi smo prvi puta domaćini i naglasak tih igara je na, ajmo reći, socijalizaciji branitelja. Čast je to velika i mora se iskoristiti priliku zahvaliti
ocima grada, odnosno gradonačelniku gospodinu Ivanu Bosančiću, što nam je logistički to omogućio i podržao nas u svemu, kao i što nam je Ministarstvo branitelja pokroviteljstvo na čelu sa ministrom gospodinom Tomom Medvedom. Sa samim igrama malo više nam može reći naša tajnica, koja je više upućena u taj tehnički dio i što je radila na samoj organizaciji igara. Da, čujemo. Pa cilj igara je okupljanje, druženje. Ne samo pripadnika HOS-a, oni će se natjecati u sportskim disciplinama, nego druženje svih branitelja sa građanima, jer mi smo isto građani ovoga grada, i doniti malo pozitivnosti. Znači, druženje sa građanima, braniteljima kroz rekreativni sport. Druženje prije rezultata znači, a ipak moramo reći koje su to sportske discipline u kojima će se natjecati? To je ovako, veslanje, odbojka na pijesku, potezanje konopa, pikado. I streljaštvo, da, zračna puška. Koliko Vinkovačka udruga ima predstavnika, u kojim disciplinama možda? No, popratit ćemo sve discipline, naravno, ali treba naglasiti da je najavljeno nekih 150 gostiju. Otkud nam sve dolaze? Evo, ako idemo redom. Najbliži su nam Čepin, odnosno Osijek, Čakovec, Koprivnica, Split, Zadar, Velika Gorica, Livno, jer smo, moramo napomenuti, naša udruga je u sastavu Svjetske veteranske federacije, tako da imamo kvalitetnu suradnju sa drugim državama, sad trenutno sa Bosnom i Hercegovinom. Znači iz svih dijelova Hrvatske, ali i susjedne. Upravo tako. Susjednih zemalja. Od kolikog je značaja zapravo za branitelje tako da se i bave sportom? Velika. Ajmo reći, nije to samo više ni stvar sporta. Stigma je na našoj udruzi, odnosno na viđenju pripadnika HOS-a bilo koje postrojbe, jer nas uspoređuju stalno sa nekim bivšim sistemima stare Jugoslavije, što naravno nema nikakve ni poveznice ni logike. I želimo se prezentirati kao normalni, obični, prosječni branitelji ove države. Ništa nismo veći ni slabiji od nekoga, samo želimo istinu i da nas prihvate takve kakve jesmo. Ja bih se još nadovezala, osim obilježavanja obljetnica gdje se mi isto odazivamo i dolaze nam, jer sad dolaze dani, prvi 10. Marinci, drugi 10. Cerić, jer mi imamo crvenu kuću u Ceriću, gdje su izginuli naši pripadnici HOS-a, 5.10. Nuštar, znači dolaze obljetnice. Mi se obično susrećemo samo na takvim obljetnicama. E sad, ove igre su prilika da se susretnemo na drugačiji način. Ljudi se sreću od obljetnice do obljetnice. Zašto ne kroz igre? Naravno. Nešto pozitivno. Naravno, baš sam to htio reći još kad je pozitivno. A sport je uvijek i zdrav za sve. A ima li interesa među braniteljskom populacijom za igre? Rekli ste 105. Veliki interes. Zaista, čak smo sami iznenađeni, moram biti iskren. I ovom prilikom mogu i reći ko se nije odazvao. Nije nam se grad Zagreb odazvao, Popovača opravdano. U suštini to je, eto, odaziv je bio stvarno. Ne znam što propustio. Za Vukovar nismo sigurni, ali imamo, znači, od Čepina pa Split, Zadar, Čakovec, Koprivnica, 7 udruga sigurno, Velika Gorica. Ako smo nekoga zaboravili, ispričavamo se. Prozvat ćemo ga u subotu na otvaranju. Jesu li bile nekakve možda posebne pripreme među vama za natjecanje? Ma ne, to je rehabilitacijski, što smo rekli, naglasak je na psihosocijalnom druženju, ajmo tako reći. Povezivanje, ekonomska situacija takva kakva je, nemamo mi preko godine puno mogućnosti. Ali evo, kažem što sam spomenuo, Ministarstvo branitelja zaista nas je to popratilo maksimalno, kao i sam grad Vinkovci, tako da još jednom puno im hvala na tome. Prvi put u Vinkovcima, je li sve teško organizirati? Gdje će se odvijati? Zahtjevno je za organizirati, ali uspjeli smo, hvala Bogu. Samo natjecanje će biti na gradskom kupalištu jezera Banja. Imamo li možda već nekakve satnice? Možemo li pozvati našu publiku da dođe malo to popratiti? Naravno, ovim putem ćemo iskoristiti da sve naše građane, dobronamjerne, topla i iskrena srca, pozovemo na to svečano otvaranje da se poprati. I svako nam je dobrodošao. Samo natjecanje 2 dana, subota i nedjelja, tako da bit će ugošćeni, počašćeni svi. Mi smo plakate polijepili, ali evo prilika. Otvaranje znači svečano na trgu Josipa Bana Šokčevića u 10 sati. Dobrodošli su svi. Subota je, znači neradan dan, nedjelja je zatvaranje, isto na trgu. Dopodne, popodne, građani, osobito voljeli bi da dođu mladi.
na kupalište Banje, pa eto malo da se podruže sa braniteljima. Prošle godine također ste sudjelovali na ovom natjecanju Jesmo. I postigli zapravo lijepe rezultate. Pa rezultat kao rezultat nije toliko ni bitan. Bitno je da smo popratili to druženje, bilo je u Sinju i hvala i tim domaćinima prošle godine i oni sad nama veseli, vedri dolaze. Mm-hmm. Možemo li onda za kraj još jednom pozvati sve naše gledatelje kada da dođu, u koje vrijeme? U 10 sati je svečano otvaranje na trgu Josipa Bana Šokčevića, plakati postoje. Igra će se odvijati na kupalištu Banja, znači nije daleko, samo da nas posluži lijepo vrijeme. Pozvani ste vi kao televizija da popratite taj događaj. To će biti lijepo druženje, okupljanje starih, mladih. Vole bi da se građani odazovu, osobito mladi. Vjerujem da će i naši gledatelji to prepoznati pa se i pridružiti ovim sportskim igrama kao publika naravno, a vama naravno hvala na današnjem gostovanju. I moram još samo jednu rečenicu, prilika da se zahvalim na fantastične suradnje sa vašom kućom, odnosno našom vinkovačkom televizijom, sada Plavom, jer zaista svako naše manifestacije, svaki naš događaj popraćeni smo s vaše strane. I još jednom hvala na tome. Evo, nema na čemu, vjerujem da će tako biti i dalje i da će se već i ovaj vikend naša ekipa družiti s vama. Hoće. Hvala. Hvala. Hvala vama još jednom na današnjem gostovanju. Hvala. A mi ćemo se sada malo posjetiti na Vinkovačke jeseni i kako je to sve izgledalo. Thank you.
Kraj mene pišem sretna.
stihove, sretne furam filmove, kad si kraj mene. Dan, da ira, ira, ti moj si svijet, mog svijeta cvijet. Dan, da ira, ira, ti moj si san, dobar ko dobar dan. Otkada si kraj mene, čuli ste pjesmu Nova pjesma Nere Šulentić, mlade talentirane glazbenice, koja je i pokraj nas, ne doslovno pokraj nas, ali na telefonskoj liniji s nama. Nera, čujemo li se? Čujemo se, dobar dan. Evo, za početak, kako bi ti našim gledateljima u nekoliko riječi opisala ovu svoju pjesmu? Pa, mislim da je to jedna vedra mladenačka pjesma, ljubavna pjesma, koja je onako za jedan mladi par koji samo počinje nekakvu vezu, koja je optimistična u svojoj budućnosti. Je li to nešto iz osobnog iskustva ili? Pa zapravo i nije iz osobnog iskustva, to je više Sandro napisao iz svoga iskustva, znači pisatelj teksta, a ja sam to samo interpretirala. Tko je još radio na pjesmi? Evo, spomenula si jednog čovjeka, ima li još netko? Pa Sandro Bačić je zapravo producent pjesme, on je napisao tu pjesmu i on vam je naveo isto ostale glazbenike koji su iz Slavenskog Broda koji su radili na pjesmi. Mlada si, nova u ovom poslu, možemo to tako reći? Da. Ukratko da se predstaviš i našim gledateljima. Pa evo, znači ja sam Nera Šulentić, prije sam bila pjevačica benda 058. To je bio splitski Amerikana band koji trenutno ne postoji. A i nakon 058 sam sada krenula u suradnju sa Sandrom Bačićem s kojim snimam pjesme. Kakva su očekivanja od ove pjesme? Pa ja sam jako od kada si kraj mene, jako sam bila uzbuđena kada je pjesma izašla. I mislim da se dobro odazvala, da se dobro vrtila, da se dobro gledala na YouTube-u. Vrti se dosta na CMC-u, tako da sam poprilično zadovoljna sa tom pjesmom. U koju kategoriju bi svrstala ovu pjesmu i sebe kao glazbenicu i gdje se vidiš? Pa ta pjesma je većinom pop pjesma, ali se između ostalog provlači neki drugi žanrovi, malo je jazzy pjesma. A ja kao pjevačica bi se svrstala u neku vrstu pop pjevanja koji malo koketira sa ostalim žanrovima. Kakvi su planovi za budućnost? Pa evo, tamo smo Sandro i ja snimili nedavno u Slavonskom Brodu sljedeću pjesmu koju namjeravamo, to jest koju smo već prijavili na Zagrebački festival.
I sada čekamo da vidimo hoće li pjesma proći i mi se nadamo da će pjesma proći, tako da se nadamo da moj sljedeći nastup bude na Zagrebačkom festivalu. A neki malo dalje još planovi? Pa ja i Sandro se nadamo jednom albumu koji ćemo izdati u sklopu sa Croatian Records. Spomenula si snimanje bilo u Slavonskom Brodu. Hoće li te Slavonci, imaju li te možda već sada uskoro prilike čuti negdje ovdje na našem području? Pa Slavonci još neće moći vidjeti nikakav nastup, ali eto vidit će jedan spot kada izađe koji je sniman upravo u Slavonskom Brodu sa mladima iz Slavonskog Broda, tako da eto tome se mogu nadati. Inače, nastupi? Pa nastupi još nisu krenuli, ali to ćemo još sve vidjeti. Sada bi prvo krenuli sa Zagrebačkim festivalom ako pjesma prođe. Otkud u glazbenim vodama, rekla si od malena, a zašto baš glazba? Pa od kada sam bila mala, puno sam bila vezana uz glazbu, stalno sam slušala muziku i nekako gitara me prva privukla toj glazbi. Uvijek sam se divila Slashu iz Guns N' Roses i tako sam počela svirati gitaru i kroz gitaru sam otkrila pjevanje i počela se baviti pjevanjem i tako jedno za drugim došlo do 058 gdje sam počela pjevati, tu je sve krenulo. Je li ovo vid glazbe u kojem se vidiš i u budućnosti ili možda pa nešto ovaj drugo? Pa ovaj žanr mi se poprilično sviđa i mislim da se dobro snalazim u njemu, tako da ne vidim razloga zašto u budućnosti možda ne bi i dalje nastavila sa takvim žanrom. Evo, mi smo već tvoju pjesmu pustili i ranije prije ovog razgovora, no za naše gledatelje koji su se možda trenutno uključili, a nisu pjesmu čuli, zašto bi trebali poslušati Od kada si kraj mene? Pa trebali bi poslušati tu pjesmu zato jer je mladenačka, vesela i vedra. Nera, želimo ti puno sreće u budućnosti i hvala na današnjem uključenju u emisiju. Hvala vama što ste me zvali. A nakon glazbe, ponovno glazba, mi smo došli do kraja naše emisije, a s vama se opraštamo uz Masima. Previše vremena u sobi bola, ljubav je provela, ljubav koja ne traži puno i pristaje na sve, manjeno zrno njoj je dovoljno, više no dovoljno uz tebe. E ostavljaj me tu, tu ne pripadam. Ne ostavljaj me tu, tu propadam. Ne ostavljaj me tu, ma gdje god vodi me. Jer tvoje srce ima ključ, oslobodi me. Sreća navire, a nema kamo, tu tuga doziva, dođi samo. Tu ljubav broji samo poraze, a nema zašto, jer to ne dopire nikad i nikako do tebe.